Spoznaj samoga sebe. Znam da ništa ne znam. Nije bogat onaj koji mnogo ima, već onaj koji malo treba. Nepravda je gora od smrti. Postoji samo jedno dobro, znanje, i jedno zlo, neznanje. Teško je biti dobar čovjek. Briga o duši važnija je od brige o tijelu. Najveća pobjeda je pobijediti samoga sebe. Razum je čovjekov najbolji prijatelj. Onaj tko želi pomicati svijet, neka najprije pomakne sebe. Neistraženi život nije vrijedan življenja. Znanje bez vrline nije od velike vrijednosti. Samo oni koji nisu sretni traže zadovoljstvo u imovini. Mudrost počinje u čuđenju. Sretan je onaj tko je zadovoljan onime što ima. Tko želi mijenjati svijet, neka najprije promijeni sebe. Najveći dio znanja nije u učenju, već u prisjećanju. Prava mudrost dolazi iz priznanja vlastitog neznanja. Najbolje stvari u životu nisu materijalne. Razgovor s drugim ljudima najbolji je način za učenje. Tko ima najviše strpljenja, ima najviše mudrosti. Najveća opasnost dolazi iz unutrašnjih neprijatelja. Vrlina je duhovno bogatstvo. Nauči iz vlastitih pogrešaka. Čovjek nije tijelo, nego duša.